župan Kolar obišao radove na području općine Marija Bistrica. U Zagorju je zabilježen pad interesa građana za cijepljenjem. Župan primio prvog Zagorca koji je osvojio Mont Everest. Izložba slika akademskog slikara Krunislava Stojanovskog. Ema iz Zaprešića proglašena je najčitateljicom godine. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Župan Krapinsko-Zagorske županije Željko Kolar obišao je radove na sanaciji klizišća na cesti Marija Bistrica, Poljanica Bistrička, Konjšćina. Nakon njih predstavnici županije obišli su i radove na izgradnji novog mosta Sušobreg. U suradnji s Krapinsko-Zagorskom županijom i Hrvatskim vodama u tijeku je sanacija još jednog klizišta na cesti koje povezuje Mariju Bistricu s Konjšćinom, čija vrijednost iznosi nešto više od 742 tisuće kuna. Klizište iza nas poprilično je predstavljalo ugrozu po pitanju sigurnosti i protočnosti prometa i iz tog razloga morali smo krenuti u samu sanaciju, a kao što se može vidjeti, samo klizište prijetilo je i dva stambena objekta koji se nalaze ovdje u njegovoj zoni. Samom projektno-tehničkom dokumentacijom kojeg smo naručili i na temelju nje ishodili građevinsku dozvolu. Predviđena je sanacija klizišta na način da se izradi potpuna zaštitna konstrukcija. Već stotinama godina ovaj put nekako utaban i ovim putem dolazi osim vozilima i jako puno pješaka, biciklista, tako da nam je jako bitna ova dionica. Zahvaljujem evo i županiji, županijskim cestama. Radovi bi trebali biti gotovi do 31. srpnja. Župan Kolar istaknuo je da bez pomoći vlade ne bi mogli realizirati ovaj projekt. Zahvala Hrvatskoj vladi i programu koji imamo preko Hrvatskih voda, gdje sufinancira se sa 55% sanacije ovakvih klizišta, jer mi bi bili u ozbiljnim problemima da to moramo raditi sami. Nakon klizišta župan je obišao radove na izgradnji novog mosta Sušobreg u vrijednosti 606 tisuća kuna s PDV-om. U Zaboku je održana konferencija Stožera civilne zaštite Krapinsko-Zagorske županije na kojoj je predstavljena trenutačna epidemiološka situacija u Zagorju. Na njoj je župan izrazio zabrinutost zbog pada broja zainteresiranih građana za cijepljenje na području županije. U području Krapinsko-Zagorske županije evidentirano je 5 novih osoba pozitivnih na koronavirus. Poravilo se 7 osoba, a trenutni broj aktivnih slučajeva je 52. U samoizolaciji se nalazi 96 osoba. Dolazi lijepo vrijeme, dolazi vrijeme godišnjih odmora, Hrvatska se otvorila. Međutim, ja se nadam da neće ponovno netko proglasiti da smo pobjedili koronu, jer koronu nismo pobjedili. Cilj koji imamo je da cijepimo 70% stanovništva. Možemo biti početkom cijepljenja zadovoljni, ali sada je to malo posustalo. Trebamo i dalje biti oprezni, odgovorni, provoditi ove mjere. Ja znam da je možda naporno godinu i pol se držati određenih striktnih mjera. U općoj bolnici Zabok i bolnici Hrvatskih veterana nalazi se 20 pacijenata zaraženih koronavirusom, među kojima je jedna osoba na respiratoru. Evo, hvala Bogu, pacijent je ekstubiran, nadam se da će biti bolje. Moram reći da smo u ovom zapravo trećem valu, ajde nazovimo ga to tako, imali dosta pacijenta koje smo imali na respiratoru i ono što smo zapravo vidjeli u ovom valu je zapravo da su pacijenti mlađe životne dobi i to nas sigurno nije veselilo. Dapače, imali smo dosta pacijenta koji su, evo, nažalost umrli mladi, a cijepimo im je bilo na domak ruke. Stožer civilne zaštite obavještava da je vrijeme uzimanja uzorka za testiranje na SARS-CoV-2 u šatoru kod opće bolnice Zabok i bolnice Hrvatskih veterana radnim danom i subotom od 7 do 9 sati, dok se nedjeljom ne vrše testiranja. S najvišeg svjetskog vrha Mont Everesta uspješno se vratio Mario Celinić, šesti Hrvat koji je ponosno postavio hrvatsku zastavu na vrhu svijeta. U svom uredu primio ga je Krapinsko-Zagorski župan Kolar koji je najavio suradnju s Celinićem na projektima brendiranja ovakvih sportova u ovoj županiji. Na ponos cijele Lijepe naše uspješno se s Mount Everesta vratio Mario Celinić, koji je ovim pothvatom postao šesti Hrvat koji je osvojio najviši svjetski vrh. Ponosno ga u svom uredu primio i Krapinsko-Zagorski župan Kolar. Jedan uspjeh i za cijelu Hrvatsku. To
mogu reći da sam radio tu hrvatsku zastavu na vrhu svijeta. Ekspedicija sama po sebi nije jednostavna, a Marija je na putu do vrha zahvatila korona, pa se iz baznog logora morao vratiti u hotel kako bi ju prebolio i ponovo se vratio iz početka u pothvat. Imali smo jednu ekipu od 5 ljudi, na kraju sam ja penjao završni uspon sa jednim čovjekom iz Indije koji nije trebao biti u stvari u mom timu. Pripremao se, kako kaže, ponajviše tijekom dolaska iz zračne luke do baznog kampa. Taj put od 70 km privikne tijelo na uspone, penjanje i napore. Pa zadnje pripreme sam radio tu po našim lokalnim bregovima, da ne kažem brdima, sa ruksakom 35 kg i to su bile jedne moje pripreme. Uskoro će Celinić u suradnji sa županijom raditi na popularizaciji ovakvih sportova među djecom i mladima. U budućem razdoblju raditi sa našom djecom oko promoviranja zdravog života i boravka na otvorenom i u planinama. Vi znate da imamo 2 sportske dvorane, a bit će ih još, koji imaju stijene za penjanje. Bude partner zapravo i učitelj u njihovom penjanju, u njihovim prvim koracima. Iako je ovo značajan uspjeh, Celinić ne namjerava stati. Konačni cilj mu je osvojiti svih 7 vrhova na 7 kontinenata, od kojih su mu još samo 2 preostala. Čini se kako bi to moglo biti uskoro, jer kroz 10 dana kreće na Aljasku, na najviši vrh Sjeverne Amerike. U Svetom Ivanu Zelini javnosti je cijeli mjesec dostupna izložba slikarskih radova akademskog slikara Krunislava Stojanovskog po knjizi Marijana Grakalića Smrt Jamesa Joycea i druge priče iz 20. stoljeća. Stojanovski se ovdje predstavlja kao majstor ovjeravanja nestvarnog, a u Grakalićevoj su knjizi brojni kritičari i kolege pisci izrekli brojne pohvale i komentare. U galeriji Kraluš Pučkog otvorenog učilišta Sveti Ivan Zelina otvorena je izložba Smrt Jamesa Joycea ili slikovno ovjeravanje nestvarnog Krunislava Stojanovskog. Izloženi radovi motivirani su tekstovima knjige Smrt Jamesa Joycea zelinskog autora Marijana Grakalića. Kako sam ja pogledao tekst, tako sam se sjetio da je neke moje stare radove ilustracije koje se radi od 12. Izlagane su do prilično u raznim zemljama, zadnje u Washingtonu, u veleposlanstvu Hrvatske. Ima jedan zid baš sa dosta od ovih radova. Skužio sam da jako odgovaraju njegovim tekstovima. Tako je polovica radova nastala prije upoznavanja s Grakalićevim tekstom, a polovica poslije. Najzanimljivije je to da su izložci nastali digitalnim putem. Na mobitelu, u aplikaciji, i to je njihova specifičnost. Tih godina 11-12 kad sam ja to počeo, nije to bilo tako popularno i teško je bilo dobiti neke forme. Sada je to puno lakše, puno više ljudi radi to i ima puno različitih aplikacija, ali opet to je vrlo zanimljivo jer su, ja ih tretiram kao kompjuterske grafike. U jednom dahu, originalno i neponovljivo, Stojanovski slika arhetipske elemente koje izdvaja iz Grakalićevih majstalnih priča koje su predstavljene istu večer. To sam napisao prošle jeseni. U jednom kratkom, ali plodnom periodu, tu u Blaževdolu, baveći se povješću svoje obitelji, povješću Istre. I onda je tako nastala s obzirom na neke gotovo arhetipske teme i simbole vezane uz to. Izložbu možete pogledati do kraja lipnja u Pučkom otvorenom učilištu, gdje možete kupiti i Grakalićevu knjigu. Ema Bošnjak iz Zaprešića proglašena najčitateljicom 2020. godine. Članica gradske knjižnice Ante Kovačića lani je pročitala 121 knjigu. Otkrila nam je koje su i najdraže knjige, kada voli čitati, te tko najviše bodri u čitanju. Najčitateljica u 2020. dolazi iz Zaprešića. Ema Bošnjak, članica je gradske knjižnice Ante Kovačića i proglašena je najčitateljicom godine. Nagrada ju kao i samo čitanje iznimno veseli. Pa, pročitala sam 121 knjigu i zbog čitanja sam to dobila. Znači mi puno jer mogu ostalima pokazati da mogu ipak dobiti nešto za taj svoj trud što čitaju i da mogu već znanje i da je stvarno zanimljivo. Ema nam je otkrila kada i što voli čitati, ali i koje rituale ima uz čitanje. Pa, nakon škole, ujutro i poslije večera volim čitati. Volim čitati stripove, krimiće i neke akcijske romane, samo ne volim baš ljubavne romane. I kad je kiša, onda upalim grijanje, napravim toplu čokoladu i čitam uz to.
I, na primjer, jedna knjiga Istraživač govori o tome kako se jednog dana snaći ako imaš samo uže ili drvo i onda se možeš snaći tako što napraviš, na primjer, splav ili kolibu ili tako nešto, onda se možeš snaći s time i pomoći će jednog dana u životu. Eminu ljubav prema čitanju bodre nastavnici, prijatelji, ali i roditelji koji su Emi usadili naviku čitanja knjiga još od malih nogu. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja vijesti. Gledajte nas ponovno ponedjeljak u 12 i 17 i 30. Do tada, lijep pozdrav!